Velimir Pšenični Knjirić, glumac preko 40 godina profesionalnog igranja na pozornici. Značajnijim i boljim ostvarenjima smatrao je manji dio od više od 100 ostvarenih uloga. Jedan je od utemeljitelja Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru 1994. godine, u kojem je igrao sve do umirovljenja 2017. godine. Velči, kako smo ga zvali, bio je jedan od utemeljitelja Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru i dugogodišnji dramski prvak. Tako da je njegov doprinos, njegova uloga u osnivanju, a kasnije i u izgradnji Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru ogromna, rekao bih, nezaobilazna. U prvom redu, jer Velči je prvo i osnovno bio glumac, pamtit ćemo ga po njegovim ulogama i po glumačkom doprinosu, ne samo našem kazalištu, već, kao što sam rekao, ukupnom glumištu i na razini Hrvatske i Mostara i Hercegovine i Bosne i Hercegovine. Jednostavan, običan, nenametljiv, a u isto vrijeme autentičan i neponovljiv. Velči je takav bio od rođenja, a mnogi glumci i umjetnici cijeli život tragaju za tom formulom. Velči je bio sa mnom od mojih prvih kazališnih koraka. Moja prva profesionalna predstava bila je upravo ovdje s njim u Hrvatskom narodnom kazalištu u Mostaru, ali me od tog vremena veže s njim ne samo profesionalna suradnja, nego i veliko prijateljstvo. I ono što mi je bilo nekako osobito drago kod Velimira, našeg Velčija, jest njegova jednostavnost, iskrenost, nešto što se možda ne susreće prečesto, osobito ne u glumačkom svijetu. Ostavio je duboki i neizbrisiv trag u teatarskom životu grada Mostara i cijele zemlje, kako svojim ulogama, tako i svojim odnosom prema kazalištu i životu. I bio jedna enciklopedija znanja, dakle, bio ono čovjek, kako bi za njega rekao, ono in art, u potpunosti umjetnosti. A on je bio vrlo snalažljiv glumac, recimo, on u tom smislu pogotovo je bio u epizodnim ulogama, u tim malim finesama, etidama koje je ono vrlo sjajno znao dotjerati, napraviti, uraditi, kažem, ono. Da je imao priliku, iako nije bio akademski obrazovan glumac, da je imao priliku da radi negdje na akademiji, bio bi izuzetan profesor. Kad imaš partnera koji te sluša i koji te cijeni uzajamno kao partnera, to sam naučio i od pokojnog Tonija i od Velčija, i to mi je ono možda najveći blagoslov što sam u svojoj glumačkoj karijeri mogao dobiti od tih starih kolega koji smo učili zanatu. Zadnja predstava HNK Mostar u kojoj je Velimir Pšenični Knjirić bio angažiran kao vanjski suradnik je Isus sin čovječi. Na kraju komemoracije, nakon video kolaža nekih od predstava u kojima je Velči ostvario uloge, prisutni su uputili posljednji pljesak glumačkom meštru.